Hvaljen Isus i Marija, pod budnim okom nebeskog Oca, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Rekoh vam već, Žada naš kad je bio direktor, Previšić čini mi se bio mu zamjenik, tada su uhvatili u razgovoru novog banjalučkog biskupa Majića Željka, u razgovoru s njegovom ljubavnicom, priležnicom, ženom, djevojkom ili već kako hoćete, gdje mu ona javlja kako je trudna s njime. To smo slušali nas, bilo je 6-7 na okupu i svojim spasenjem, dušom, garantiram vjerodostojnost ovoga. Drugi ljudi su govorili da joj je kupovao auta, stanove, u to ne ulazim, ne znam, samo kažem šta su ljudi pričali. Ali ono gdje dušu svoju i spasenje na kocku stavljam, jest istinitost ove informacije. I danas u večernjem listu, večernji list, odmah na drugoj stranici, Don Željko Majić, hvala papi Franji na povjerenju. Dakle, ovo njegovo, gdje zahvaljuje papi Franji na povjerenju, potvrđuje da je papa Franjo nemoral ponudio u liku biskupske službe vjernicima ovih naših prostora. Papa Franjo, ko te je ovlastio da nemoral moralnim vjernicima stavljaš na čelo? Predikat će te i govoriti kako treba moralno živjeti, kako se treba Boga bojati, kako treba biti čist, pravedan, pošten. A gledaj šta vam djela pokazuju. Ovdje zahvaljuje i nunciju. Pročitao sam tekst ovome pederčini gore, talijanskome, u Sarajevu ili onome u Hrvatskoj, sve jedno. Mogu sam ja pretpostaviti, ako je njegov kolega Kutleša imenovan u tu službu za imenovanje biskupa u taj diskaterij, da je on svoga kolegu promakao kao što evo i promiču se među se. Ali to mene ne zanima. Mene zanima ovo, dakle, on zahvaljuje tebi, papa Franjo, i ti si glavni koji nemoral crkvi nudiš. Ti si u stvari najpodliji, najpokvareniji i sve ovo zlo tebi na dušu ide. Ne možeš se pravdat, ne možeš govoriti nisi znao, ne možeš ovo pribacivat na ove svoje majmune, nuncije koje si vamo poslao, ove izrode, bezbožnike. Ovo je sve tvoje, tvoje maslo, jer ti ne želiš čuti istinu, ti ne želiš moral, ti ne želiš pobožnost, ti ne želiš svevišnjega Boga. Ti želiš demona i sav nemoral i sve zlo. Crkvi Kristovoj jednostavno naturit. Ne bi li je rastočilo ko što ređa rastače i željezo. Eto, to je ta slika, stvarna, činjenična. Nemoj misliti da ovo ljutnja ili ljubomora možda iz mene govori. Zašto bi? Meni kad bi ponudio, ja nisam za te službe, niti sam vješ, niti sposoban za to. Ali jesam sposoban da znam što je moralno, što nemoralno. Da znam što je grijeh, a što dobro. I da vidim kako ljubiš sa svima tim svojim pomoćnicima grijeh iznad duše, iznad srca. A samim tim što grijeh ljubiš, prezireš Boga. Isto iznad duše i iznad srca svoga. To ćeš samo još glumatat kao da nije to tako, jer se bojiš da vjernici ne bi progledali i vidjeli stanje stvari, pa da ne bi spoznali da kad ovaj bude mazo na čelima ko darom Duha Svetoga, u stvari maže i pečatom bludnice, jer ovo je činjenica. Dakle, blud ste podržali, bludnicu, u svim
razvratnim i mogućim njezinim pojavama. Od pedofilije, preko pederstva, preko ovoga nemorala, evo Šporčević ti gori još zjapi gdje srčna sa ono Herodijadom i Herodom priča. Tebi on odgovara, a Ivan Krstitelj što ostane bez glave, to baš tebi i paše. Taki ste vi, demonske sluge, ali mislite da ćete raskopati crkvu. Nećete. Crkvu je Krist na temelju sagradio. Ne na vama. Na vama demonskim slugama. To vi samo morate svojoj rodbini, svojim mamama koje su vas svako nemoralno i pokvarene odgojili, njima propovijedati i njima govoriti. Krist je temelj stijena crkve svoje i on garantira da je vrata paklena neće nadvladati. Petar je ugradio se na tu stijenu, častan, moralan, za razliku od vas koji ni učer s njim sličnosti nemate. Osim možda onog slabog trenutka kad je zatajio Isusa i kad je Isus mu rekao ostupi Sotono od mene. Jedino taj trenutak kod svetog Petra imate pri sebi i ništa drugo. Zato, u ime svesilnoga Boga, u ime Isusa Krista, naređujem vama, demonima, vama koji ste satkani u bludničku halju one velike bludnice iz Otkrivenja, odmah idite u ono jezero koje vam je pripravio svesilni Gospodin. Naređuje vam u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Vamo i poziva da se moli za njih. Onaj koji za njih bude molio, taj pljuje po molitvi. Za grijeh se ne moli, grijeh se osuđuje i odbacuje, a moli se za dobro, za pobožno, za časno, za ono što iz Gospodnje ruke dolazi, a ne što dolazi iz demonskih ruku. Toga budite svjesni. I sve one koji za Boga žele živjeti, koji vole moral, poštenje, neka blagoslovi čuva Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.